Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu ekoformu. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Misija Udruge Sunce je aktivno doprinijeti zaštiti okoliša i očuvanju prirode. U prošloj godini odradili su niz akcija čišćenja, edukativnih i specijaliziranih radionica te pokrenuli brojne projekte. A ne namjeravaju stati ni u ovoj godini. Nevladine organizacije za zaštitu okoliša lansirale su novi plan spašavanja kako bi mora Europe postala zdrava do 2030. Jedna od potpisnica Plavog manifesta je Udruga za prirodu, okoliš i održivi razvoj Sunce. Ostanite s nama u narednim minutama. Udrugu Sunce osnovala je 1998. godine grupa splitskih intelektualaca kako bi odgovorili na rastuću potrebu društva za neovisnim i stručnim tijelom koje će ponuditi rješenje u pitanjima zaštite okoliša i prirode. Danas je Sunce prisutno na nacionalnom i međunarodnom nivou kao jedna od vodećih organizacija za zaštitu prirode i okoliša u Hrvatskoj. 2019. bila je iznimno uspješna za njih, a u tijeku su i brojni projekti. Recimo, uspješnost mjeri prema medijima i koliko smo praćeni u medijima, zaista 2019. možemo reći da je izuzetno porastao interes medija za aktivnosti na kojima radimo. Ja mogu reći možda da se to dijelom veže i nam porast razine svijesti općenito građanstva po pitanjima zaštite okoliša, očuvanja prirode, jer eto, svakodnevno smo izloženi različitim pritiscima i različitim događanjima koje nam ukazuju da moramo nešto promijeniti. Projekt Otpad nije smeće predstavlja prvu cjelovitu i promišljenu izobrazno-edukativnu kampanju o sustavu održivog gospodarenja otpadom na području Splita. U sklopu projekta održane su brojne edukativne radionice po Kotarevima, ali i niz specijaliziranih radionica. Znači, ovako, interes za problematiku gospodarenja otpadom i na koji način zapravo organizirati odvojeno prikupljanje otpada i kako to raditi na razini domaćinstva, mi nismo zadovoljni. Znači, ali možda ovaj pristup koji smo mi morali ispuniti, ovo zapravo projekt Otpad nije smeće, je bila jedna naša usluga koju smo provodili za grad Split i imali smo zadano da trebamo održati cijeli niz tribina po gradskim kotarevima. Možda upravo taj pristup nije ono što građanima najviše odgovara i način edukacije kroz održavanje predavanja po gradskim kotarevima. S druge strane, u okviru iste usluge imali smo specijalizirane javne tribine na određene teme poput kompostiranja, na koji način se provodi princip sprječavanja nastanka otpada. Na tim tribinama je poprilično dobar odaziv bio, interes građana i zapravo onih dionika koji su ključni za pojedine teme je bio velik, tako da smo recimo sa tim specijaliziranim tribinama puno više zadovoljni nego što je to slučaj sa ovim tribinama u gradskim kotarevima. Udruga Sunce sličan je projekt provodila već 2007. sa istim malim odazivom građana. Svaka daljnja edukacija je nepotrebna ukoliko ne postavimo dobar sustav odvojenog prikupljanja otpada, ističe Medunić Orlić. No, znači, to je bilo 2007. Mi smo ovo radili u 2019. Od tada do danas se nije značajno unaprijedio sustav odvojenog prikupljanja otpada u gradu Splitu. E sada, da smo imali bolji sustav odvojenog prikupljanja i provodili edukaciju i onda građanima konkretno govorili možete ovo, možete ono, možda bi interes za tribine bio veći. Mislim da svaka daljnja edukacija je nepotrebna ako ne postavimo dobar sustav odvojenog prikupljanja u gradu Splitu. Ono što je nužno je poboljšati sustav prikupljanja otpada, a grad Split može se ugledati na brojne primjere drugih gradova iz Hrvatske poput Čakovca, Varaždina i otoka Krka. Razina odvojenog prikupljanja otpada u gradu Splitu je samo 2%. Pa ima nekoliko gradova i općina u Hrvatskoj koji su poprilično dobri, to su ove sjeverne, znači Čakovec, Varaždin, Prelog, znači oni već imaju ono odvojeno prikupljanje koje je veće od 50% odvojenog prikupljanja otpada. Krk isto tako je na nekih 60%, znači postoje gradovi i općine koji to dobro rade. Ono što je problem, mi u Dalmaciji nemamo nekog trenutno svjetlog primjera. Omiš kreće stopama ovih gradova na sjeveru i nadamo se da će ono biti što uspješniji. Tu nam je blizu i može biti dobar primjer i Splitu.
Razina odvojenog prikupljanja u gradu Splitu je negdje na 2%. Znači, očigledno nešto sa tim sustavom ne odgovara. Mi smo zaista uvjereni da građani možda jesu jedan dio problema, ali ukoliko im se ponudi dobar sustav odvojenog prikupljanja otpada, uvjereni smo da će građani Splita to raditi. I isto tako, ako ćemo imati poticaj, neke mjere poticaja za odvojeno prikupljanje, kao i mjere kažnjavanja. Cijeli je niz problema koje trebamo riješiti da bismo se barem malo približili učinku sjevernijih gradova. Ali opet bi se vratila i naglasila, za to nam je neophodan dobar sustav odvojenog prikupljanja. Znači, ako građanin mora hodat 400 metara da odloži, ne znam, staklo negdje, ako kontejnere za tekstil jedno vrijeme imamo, građani se naviknu na njih, sad ih opet nemamo na javnim površinama. Ako su reciklažna dvorišta koja su mobilna, non stop u istom kvartu i ne kreću se iz kvarta u kvart. Ako jedino reciklažno dvorište koje nije mobilno imamo na Karepovcu, koji je praktički nepristupačan građanima, ako nemamo kompostanu. Znači, cijelo je tu niz problema koje bi prvo trebalo riješiti, dati sustav i onda građani mogu sudjelovati u njemu i onda dalje raditi na njihovo educiranju, poticanju i u konačnici kažnjavanju. Udruga Sunce puno radi na edukaciji mladih, pa je tako održano i natjecanje Plastična noćna mora. Zadatak učenika osnovnih i srednjih škola s područja grada Splita bio je izrada kreativnih stvari od prethodno prikupljenog otpada pod vodstvom njihovih razrednika i nastavnika. Znači, to je bilo natjecanje za učenike, isto tako u okviru ove usluge Otpad nije smeće. Točan broj koliko je škola sudjelovalo, s obzirom da direktno nisam bila uključena, ne znam, ali znam da je odaziv škola i ta suradnja sa školama po ovoj tematici zapravo i gospodarenje otpadom i zaštite okoliša dobra i da su škole uglavnom zainteresirane. Ono što mi zapravo potičemo da te škole postanu i dobri primjeri upravo uvođenja tih sustava odvojenog prikupljanja na razini tih odgojno-obrazovnih institucija. Znači, ukoliko postignemo da osnovne škole, sve osnovne škole u Splitu imaju kontejnere za papir, za plastiku, mogućnost da učenici ostave metal i to, mi direktno djelujemo na nove generacije koje se tamo na direktnom primjeru uče na koji način trebaju postupati. Turizam danas nije isti kao prije 10 godina, a za narednih 10 godina neće biti isti kao što je danas. Nepoznate i nerazvijene lokacije će u budućnosti zbog očuvanosti postati tražene turističke destinacije koje će moći generirati dodanu vrijednost i veće profite s turistom ponudom u harmoniji s prirodom i lokalnom zajednicom. Kako bi se implementirala okolišna odgovornost u poslovanju privatnih iznajmljivača, to je izdvojilo ekološki prihvatljive smještajne objekte od konkurencije, Udruga Sunce je pokrenula projekt ozelenjivanja turističke ponude Dalmacije. U sklopu projekta razvijen je Dalmatia Green program eko-certificiranja za zelene privatne turističke smještajne objekte. Znači, to je zapravo program okolišno odgovornog upravljanja malim turističkim objektima. Isto ovo što sam spomenula za škole, gdje nastojimo da se ta praksa odgovornog odnosa prema okolišu ubaci u poslovanje škola, isto tako i ovdje kod ovih malih turističkih objekata nastojimo da se odgovoran odnos prema okolišu ubaci i reflektira kroz njihovo poslovanje. Tu govorim i o odnosu prema otpadu, štednji vode, energije, komunikaciji sa lokalnom zajednicom, o zaštiti okoliša, zaštiti prirode, znači cijelom nizu mjera za koje mi nastojimo uvesti u te zainteresirane turističke objekte, kada oni ispune određeni broj tih mjera, postaju naši članovi i onda kao naši članovi imaju mogućnost da sudjeluju na nekim našim edukacijskim aktivnostima. Mi ih promoviramo putem naših web stranica tog programa, znači koje je na hrvatskom i na engleskom jeziku, putem Facebooka. Nismo ono booking agencija, a moram priznati da je sve više i više turista koji zapravo
nama se obrate u sunce i kažu tražimo neki odgovorni, okolišno odgovorni objekt, jer eto putujem, radim pritisak na okoliš, ali barem onda kad sam tu želim biti u nekom objektu koji brine o tom okolišu. Projekt Zeleni telefon je na snazi već 21 godinu za sve građane koji žele prijaviti neki problem vezan za zaštitu okoliša i prirode, a ne znaju kome bi se obratili. To je projekt koji traje od 1999. znači 21 godinu već. Zapravo svaki građanin može na broj 072-123-456 prijaviti bilo koji okolišni problem na koji naiđe. Problemi koji su sa područja Splitsko-dalmatinske županije i Dubrovačko-neretvanske županije se automatski usmjeravaju na našu udrugu, dok recimo ostale županije pokrivaju različite druge udruge koje se bave zaštitom okoliša iz područja Hrvatske. Ima nas 10 u mreži. I imamo negdje ono na razini godine preko 300 poziva. Kolegice koje rade na projektu, znači djeluju nekoliko smjereva. Ili direktno odmah dajemo savjet građanima šta mogu poduzeti, ili ih upućujemo, ili umjesto njih, ako nisu voljni, često budu tu neki pitanja i građani žele ostati anonimni, onda u ime njih anonimno prijavljamo problem nadležnim inspekcijama, državnim tijelima, lokalnim tijelima i slično. Ili kad je neki slučaj koji nam je bitan za ne samo iz okolišnog aspekta, nego zaista imamo tu puno znanja i iskustva i vezani uz ono što već godinama radimo, nekad ulazimo i u sudske procese vezano za te pojedine slučajeve. Udruga Sunce započela s provedbom projekta u suradnji s 4 fakulteta, a kroz 2 godine u projekt je uključeno 30 studenata. Taj projekt u suradnji sa 4 partnerska fakulteta u Splitu, znači filozofski, kemijsko-tehnološki, pravni i ekonomski fakultet, projekt razvoja i provedbe programa društveno-korisnog učenja za studente. To zapravo društveno-korisno učenje je service learning na engleskom, zapravo praksa koja se sve više i više koristi u svijetu, gdje se zapravo resursi sa sveučilišta i fakulteta koriste za pomoć lokalnoj zajednici kroz suradnju sa različitim udrugama. Istovremeno studenti dobivaju neka specifična znanja i vještine u suradnji s nama. Njihovo to angažman se priznaje na fakultetu, kroz određene predmete se to provodi i dobivaju određen broj ECTS bodova i mislim da su svi u konačnici imaju neku dobrobit od takvih projekata. Mi smo 30 studenata u zadnje 2 godine uključili kroz taj projekt, pazi projekt, praktično, aktivno, zajedno i interdisciplinarno. Moje kao neki akronim. Projekt je financiran iz Europskog socijalnog fonda i zaista smo jako puno napravili. Ja moram istaknuti da smo sa tim programima društveno korisnog učenja zapravo krenuli još 2013. godine, najprije sa srednjim školama, odnosno srednjom prirodoslovno-tehničkom školom, a 2015. godine je započela suradnja kroz neke prethodne projekte sa fakultetima u Splitu. Uvijek možemo bolje, no u zadnjih nekoliko godina razina svijesti po pitanju zaštite okoliša ipak se podiže. Znači, ono što vidim, znači da se razina svijesti definitivno povećava. 2005. godine, kad ste vi spomenuli zero waste, ono kao nema otpada, idemo prema tom cilju, ali doslovce su vas gledali kao luđaka. A sad se o toj temi priča i na službenim različitim raspravama. Tako da se stanje mijenja što se tiče svijesti ljudi. Međutim, kad gledamo pritisak na okoliš, je puno, puno veći i bojim se da smo jako blizu kritične one točke gdje nepovratno gubimo neke funkcije ekosustava. Evo sad nedavno, i kolegica će vjerojatno o tome pričati, je zabilježen taj pomor periske u Jadranskom moru, pa pomor nekih drugih vrsta.
u zadnjih 20 godina, odnosno u zadnjih 100 godina, smo već toliko zagađenja i toliki pritisak na okoliš napravili da čini mi se da imamo jako malo vremena za reakciju. I sad je pitanje te naše svijesti i ovo vrijeme za reakciju koliko imamo, da li ćemo uspjeti neke stvari spasiti. U 2020. Udrugu Sunce očekuje cijeli niz akcija čišćenja, ali i provedba brojnih edukacija i radionica namijenjenih svim dobnim skupinama. Dvije organizacije za zaštitu okoliša najavile su da pokreću plavi manifest za spašavanje mora. Plan spašavanja predviđa konkretne radnje koje se moraju izvršiti u zadanim datumima kako bi se preokrenuo smjer stalnog degradiranja i zagađenja mora i obala. Jedna od potpisnica je i Udruga za prirodu, okoliš i održivi razvoj Sunce. Udruge diljem EU potpisale su plavi manifest koji je cilj podići svijesti na razini EU za veću potrebu za zaštite mora i oceana. Naime, Europska komisija je trenutačno u procesu donošenja novih strategija za očuvanje biološke raznolikosti koje se naslanja na ovaj zeleni sporazum EU u kojem smo zaključili već u nacrtima da problematika mora i oceana nije dovoljno zastupljena te je potrebno staviti veći naglasak na provedbu svih direktiva, na bolje strateško promišljanje u sljedećih 10 godina za koje se strategija donosi. Situacija u morskim ekosustavima diljem svijeta je teška, što pokazuju nedavna izvješća UN-ova međuvladinog odbora za klimatske promjene i UN-ove međuvladine platforme znanstvene politike o biološkoj raznolikosti i uslugama ekosustava. Iz godine u godinu sve je veći odaziv volontera na akcije čišćenja podmorja. Sve više osjećaj ne samo volontera, nego i tvrtki koje nas javljaju željni da sudjeluju u nekakvim akcijama čišćenja, što je pozitivno, međutim ono čemu više trebamo raditi je smanjenje uopće tog dotoka u samo to more, jer u protivnom možemo vječno čistiti te bezbrojne količine koje se nalaze pod morskom površinom. Znači, bitno je više ulagati u kvalitetniji sustav gospodarenja otpora, na čemu Udruga Sunce radi već cijeli niz godina. Inače, problemi mora su brojni. Otpad je možda onaj koji je najvidljivije, nam se vraća i vidimo ga našim omiljenim plažama i obalama, ali to je cijeli niz drugih onečišćenja, pritisak ribolova koji je velikim dijelom i nereguliran i ilegalan. To je sve veći količina turizma, znači od brodova koji prolaze, koji se sidre, uništavaju morsko dno. Znači, ta okoliš morski postaje sve više dostupan čovjeku, sve više se osvaja, ali se i onečišćenja. Činjenica je da on zauzima 70% ove planete, da vrši vrlo važne funkcije u ekosustavu, u stvaranju kisika i svim drugim funkcijama koje su bitne i za samog čovjeka i trebamo više posvetiti njegovom očuvanju. U skoroj se budućnosti planira i potpuna zabrana jednokratne plastike. Pa sam sustav i zakon i direktive govore da on treba počivati na nekoliko koraka. Od tih koraka prvi bi trebao da se on smanji, znači smanji sama količina tog otpada, dok mi svi smo usmjereni na konačni, velike su rasprave o spalionicama, o centrima i slično, ali nedovoljno se ulaže u to smanjivanje i razdvajanje otpada. Znači, to je u svakom slučaju prvi korak u kojem smjeru idu i međunarodne direktive. Sada planira se i potpuna zabrana te jednokratne plastike, recimo za pribor, za štapići, uši i slično. A druga stvar je neosvješćenost građana i možda nedostupnost i neznanje za odlaganje velikog tog globaznog otpada, i na otocima ljudi još uvijek rješavaju svoje stale televizore tako da bace sebi doslovno ispred kuće. Ne znam, vjerojatno misle kad nestane ispod površine da ono nestaje za uvijek. Ne nestaje, ono ostaje dolje, otpušta različite toksične tvari i u krajnjem slučaju ne izgleda lijepo ni za tog turista koji će sutra dan doći za istu tu osobu. Tako da je jedan je sustav gospodarenja, a drugi sustav svijesti svih nas da shvatimo da tako mora ići. Do prije par godina se nekome rekli da ne znam, na jednokratne čaše da ne koristi, rekli bi da smo ludima, nema veze ako svi koriste, danas to već postaje trend nas, da ćemo svi biti dovoljno brzi da zaustavimo taj negativni trend otoka otpada. No pomak se ipak vidi. Pa već sam 18 godina se bavim ovim pitanjima u udruzi i ja stvarno mogu reći da se svijet naveliko promijenila i od pojedinačnih osoba do institucija. Znači, ide se naprijed, ali brzina je upitna. Nama je teško predviđati, biti vidovit što će biti za 50 godina, da li imamo dovoljno vremena ili nemamo. Planeta je tu već milijunima godina, ona ima dovoljno, a za ljude ćemo još vidjeti. Evo, sad klimatske promjene se nadovezuju na sve zajedno. Svjedoci smo, a to ide možda i brže nego što smo mislili da će
ići. Svjedoci smo toga da se to dotiče našeg života, znači da to nije nešto negdje što se drugdje događa. Pa da ne vjerujemo da ne može biti pozitivne promjene, ne bi bili udruzi i ne bi radili. Plavi manifest će usmjeriti Europu na pravi put da zaštiti i obnovi more i oceane, koji su u sve većoj opasnosti i o kojem ovisi život na Zemlji.